Oni su se, zanimljivo je, nalazili u hotelu u vrijeme policijske akcije. Inače, Šadićeva supruga Sena, potpredsjednica je Upravnog odbora Zavoda zdravstvenog osiguranja. Da je Šadić imao utjecaja na odluke Zavoda, potvrđuje i ovaj dokument, kojeg je načelnik općine Čelić uputio direktor Čeličkog doma zdravlja Zekerija Avdić. Prije 7 dana, tvrdi Avdić, pozvan je u Zavod. Tamo su ga čekali Velid Torić, Mohamed Šadić i ministrica Nermina Hadžigrahić, koji su zaprijetili Avdiću da će zbog neposlušnosti biti smijenjen. Da napusti tu poziciju da ministarstvo neće podržavati osobe koje ne slušaju ministarstvo. Zatim, od strane kantonalnog poslanika je rečeno da, to piše u toj informaciji, da Zavod zdravstvenog osiguranja, s obzirom da njime upravlja stranka za Bosnu i Hercegovinu, neće potpisati ugovor za 2014. godinu kad je u pitanju zdravstvena sa domom zdravlja, kad je u pitanju zdravstvena zaštita opštine Čelić, što mene doista zabrinjava kao načelnika, i doista koristim ovu priliku da obavijestim javnost da se takve stvari dešavaju u Tuzlanskom kantonu kad je u pitanju Zavod zdravstvenog osiguranja, a ubeđen sam da niko nema pravo ni će ko biti u prilici, dakle, da onemogući zdravstvenu zaštitu građana općine Čelić. Identično kao u Zavodu, samo za novac, moglo se doći do posla i u Domu zdravlja Čelić u vrijeme kada su tom zdravstvenom ustanovom rukovodili Šadićevi kadrovi. Dok je određeni direktor iz stranke za Bosnu i Hercegovinu bio na čelu Doma zdravlja, jedna osoba je za pare primjena u Dom zdravlja i dan danas radi. U aprilu ove godine načelnika Muminovića još jedna osoba je obavijestila da je Emiru Mješiću, vijećniku stranke za Bosnu i Hercegovinu u općinskom vijeću, dala mito radi stalnog zaposlenja u Dom zdravlja. Tvrdi da je Mješić novac podijelio sa tadašnjim direktorom. Želio sa mnom da razgovara, naravno, kao načelnik koji prima sve građane, ja sam jednostavno primio i tog čovjeka ne znajući, dakle, o čemu se radi, da bi mi isti govorio da je, čini mi se, 12.000 konvertibilnih maraka dao jednom vijećniku iz stranke za Bosnu i Hercegovinu u općinskom vijeću Čelić, da ga zaposli u Domu zdravlja, a da do istog nije došlo iz njemu nepoznatih razloga i da je on na jedvite jade taj novac vratio. Mešić je navodno bio posrednik i u zapošljavanju u Tuzlanskoj pošti, gdje je Mohamed Šadić jedan od rukovodilaca. Dvije osobe su sa mnom komunicirale, koje su mi, dakle, govorile da su za upošljavanje određenih osoba dali nekim ljudima novac da bi se zaposlili u pošti. Jedan od tih ljudi je spreman govoriti pred kameru, a drugi čovjek koji mi je to govorio, imam njegovu poruku memorisom, tako da mislim i to nije problem. Činjenica jedna da su jednom i drugom vraćeni novac, ali evo, sramotno je, dakle, u ovom trenutku da jedno radno mjesto košta toliko. O svemu tome načelnik Muminović je obavijestio istražne organe zadužene za procesuiranje ovakvih slučajeva.